Dobrodošli natrag u film Recaps. U ovom videu ćemo sažeti 2016. akcijsko-pustolovni film nazvan Legenda o Tarzanu. U Berlinu 1885. godine održava se konferencija koja dijeli afričko područje Kongo između osvajajućih europskih država. Kongo bazen dobiva belgijski kralj Leopold I, koji iskorištava zemlju i prirodne resurse i od njih ostvaruje velike dobitke. Međutim, nakon 5 godina resursi počinju nestajati nakon što su toliko iskorišteni, dobici počinju opadati, a Leopold se ogromno zadužuje. Kako bi otplatio svoje dugove i ponovno zaradio profit, Leopold naređuje svom izaslaniku kapetanu Lonu Roemu da krene u regiju Opar kako bi nabavio njihove legendarni dijamante. Za ekspediciju Ram vodi skupinu ljudi u Kongo bazen gdje naiđu na veliku stijenu koja nalikuje ljudskom licu. Kako prolaze dublje u bazen, prekriva ih gusta magla. Čuju zvukove iz magle, a odjednom koplje izleti iz magle i pogodi tlo blizu grupe, prisiljavajući ih da počnu slijepe pucati u maglu koja ih okružuje. Uspiju ubiti nekoliko domorodaca koji ih pokušavaju napasti kopljom, ali preostali domorodci odluče se osvetiti ubijanjem svih Roemovih ljudi, ostavljajući samo njega samog. Poglavica plemena zvana Mbenga prilazi Roemu s mnogo malih dijamanata u ruci, govoreći da mu može dati još više dijamanata ako uspije uhvatiti jednog čovjeka za poglavicu. Očajan za životom i želeći vratiti dijamante, Ram prihvaća ponudu i traži samo ime čovjeka, Tarzana. Osoba u pitanju, koja je nekada bila nazvana Tarzan, sada se zove Lord John Clayton i grof od Grestoka. Preselio se iz Afrike gdje je odrastao u divljini i vratio se u svoje nasljedno imanje u Engleskoj, živeći udobno kao bogati plemić. John razgovara s premijerom Britanije, koji prenosi poziv kralja Leopolda Johnu da dođe u Boma u Kongu jer je poznati Tarzan koji je odrastao u afričkoj džungli sa majmunima prije nego se vratio u Englesku kako bi povratio svoj naslov kao posljednji nasljednik Grestoka. Premijer i američki izaslanik George Villiers potiču Johna da ide kako bi uspostavio utjecaj Britanije u području i uzeo ga od belgijskog kralja, ali na kraju John odbija ponudu. Dvojica ne odustaju i kažu Johnu da vjeruju da su ljudi u Kongu zatočenički porobljeni od strane Leopolda i njegovih ljudi, što nagovara Johna da ode i istraži situaciju i otkrije istinu. U sjećanju vidimo roditelje Johna koji su ga rodili u kući na stablu negdje u džungli Konga. Nažalost, njegova majka je umrla, zajedno s njegovim ocem koji je sahranjivao tijelo svoje supruge kada su ga iznenada napale skupina gorila. To je ostavilo bebu Johna samu i bez obrane, a onda ga je usvojila ženska gorila imenom Kala i njen sin Akut. John se vraća kući u svoje imanje, gdje njegova supruga Jane priča priču o Tarzanu i životinjama Konga nekoj djeci. On ih ometa pičim zvukovima, što uzbuđuje djecu koja uvijek žele čuti njegove priče kao Tarzanove. Nakon toga, John govori Jane o svom susretu s premijerom i Georgeom te kako će doći u Kongo. Jane želi s njim, ali on joj to ne dopušta jer misli da je to opasno za nju, a da ne spominjemo da je upravo imala pobačaj. Govori joj da postoje domoroci koji ga love, što bi moglo biti pleme koje je Rom i njegovi ljudi susreli ranije. Svađa uzrokuje da Jane provede vrijeme sama na stablu, ali John joj prilazi i pristaje povesti na svoje putovanje nakon što kaže da će ostati tamo s plemenom, a ne u divljini. Još jedna sekvencija pokazuje Johna kao bebu kojom se brine Kala i koja živi sa svojim posvojenim bratom, ali vođa Kalainog čopora zvan Kurčak želio ga je ubiti. Međutim, odlučio je da neće i umjesto toga prihvaća Johna u svoj čopor. U sadašnjosti, John, Jane i George, američki izaslanik, kreću na svoje putovanje u džungle Konga. Tamo se susreću sa čoporom lavova koje John poznaje otkad su bili mladunci. Oni Johna pozdravljaju s puno nježnosti, što uzrokuje Georgea da se čudi kako se divlje životinje koje su navodno opasne ponašaju tako prijateljski oko Johna. Trio zatim dolazi do sela u kojem živi plemena Kuba. To je selo gdje je Jane odrasla uz svog oca, profesora koji je podučavao djecu plemena čitanju i pisanju. Oni dočekuju trio sa srećom, čak pjevajući pjesme o priči Tarzana uz vatru noću. Jane također objašnjava priču Georgeo. Flashback prikazuje kako je Jane upoznala Johna prvi put, dok je igrala sa životinjama u džungli. Tamo je vidjela Johna koji je pobjegao i sakrio se između stabala nakon što ga je Jane opomenula zbog nesvjesnog njuškanja neprimjerenih dijelova njenog tijela. Zainteresirana, Jane je prošetala džinglom u potrazi za Johnom, ali bila je napadnuta od strane grupe gorila koje su je htjele napasti. Srećom, John je došao i spasio Jane od gorila, zbog čega je dobio neke ozljede. Kao znak zahvalnosti što ju je spasio, Jane je odvela Johna u Kubino selo kako bi se liječio od svojih ozljeda. U međuvremenu, u gradu Kongu, Rom se sastaje s financijerom po imenu Fram, koji je dao kralju Leopoldu puno novca i time ga doveo u veliki dug. Rom kaže Fromu da će mu vratiti dug u cijelosti, ali mu treba pomoć da dobije dijamante slanjem vojske od 20.000 ljudi u džinglu.
Financijer je oklijevao i prijetio da će preuzeti Kong ako kralj Leopold ne vrati svoj dug, ali je Rom uspio uvjeriti da pošalje vojsku i obećava da će sve riješiti. Rom vodi vojsku na brodu prema Kubinom selu gdje zna da će naći Johna. Oni iskrcavaju i počinju napadati selo, zarobljavajući Johna i Jane zajedno sa nekim drugim mladićima plemena da postanu robovi Belgijskog kraljevstva tamo. Rom također ubija poglavicu plemena pred svima. Otkriva da su oni kralj organizirali poziv Johnu u Kong kako bi ga uhvatili kako je to zatražio opaleski poglavica Mbanga. Dok Rom i vojska prate zarobljene ljude na brodu, John uspijeva pobjeći kotrljajući se niz brdo. George i ostali članovi plemena pokušavaju juriti i napasti Romovu vojsku, ali kasno je jer su otplovili sa Jane i drugima. George nalazi Johna i pomaže mu da se oslobodi svezanih ruku. Pridružuju se ostalima u planiranju načina spašavanja Jane i drugih pripadnika plemena. John zna gdje će Rom odvesti zarobljenike te planira otputovati vlakom. George misli da je to loša ideja, ali želi ići s Johnom i pomoći mu. Međutim, John kaže da se sve dogodilo zbog Georgea, koji ga je nagovorio da dođe u Kongo na poziv kralja Leonarda, a sada je Jane zarobljena, a plemenu Kuba nanijete su velike gubitke i štete. Na kraju, John kreće na put spašavanja s Georgeom i još 7 članova plemena. Planiraju zaposjesti vlak kako bi stigli do odredišta. John i ostali penju se na veliko stablo i njime se ljuljaju na vinovoj lozi kako bi se popeli na vrh vlaka, dok George treba pomoć Johna jer nije upoznat s načinima džungle. U vlaku otkrivaju da su mnogi Kongoležani zarobljeni i prevoze se kao robovi pod belgijskom vojskom. Skupina se bori protiv belgijskih vojnika kako bi oslobodili robove i uspijevaju pobijediti čak i najvećeg vojnika kojeg John izbacuje iz vagona. Nakon oslobađanja robova, netko im govori o planu kralja Leopolda da povrati svoju moć i kontrolu nad Kongom tako što će izgraditi tvrđave koristeći rad robova diljem regije te ih povezati željeznicama i rijekom kako bi bankerovih 20.000 vojnika moglo doći u Kongo. U međuvremenu, Jane je zarobljena na brodu i prisiljena jesti s Romom. Tamo joj ponosno pokazuje krunice koje ima, koje tvrdi da su napravljene od najjače počine poznate čovjeku. Također joj govori o svom planu korištenja robova za svoje ekspedicije i planira odvesti Johna u plemensko područje Mbange kako bi dobio puno dijamanata i slonovače. Jane je čvrsta i neće se podložiti Romu, govoreći da je pogriješio jer John neće lako odustati od osvete. Na vlaku su stigli na odredište gdje moraju nastaviti pješke. John inzistira da ide sam, ostavljajući plemenima da ostanu s oslobođenim kongoležanskim robovima. Pronašli su dokumente koji će služiti kao dokaz o zločinima kralja Leopolda i Roma u regiji, tako da će ih robovi i plemena dostaviti svojim saveznicima. Međutim, George inzistira da želi pratiti Johna na njegovom putovanju kako bi spasio Jane i ostale, pa se obojica ponovno upute u džinglu, na teritoriji Johnove stare gerilske skupine, Mangani. Kad ulaze u područje, pozdravljaju ih nekoliko ogromnih gerila, koje predvodi Johnov posvojeni brat, Akut. John objašnjava Georgeu da mora imati borbu s Akutom, jer bi skupina vidjela njega kao izdajnika jer je napustio skupinu i džinglu da bi živio u Britaniji. George, kao i uvijek, ostaje zapanjen, ali svjedoči intenzivnoj borbi između dva posvojena brata među drvećem. Akut je jači od Johna, koji na kraju gubi bitku. Georgea napada gerila prije nego što ga John pozove da se sagne. Očito je to znak predaje i da im neće nanijeti štetu, pa je Georgeu spašen život. Na brodu, Jane i njezin dobar prijatelj iz plemena Kuba, Asembu, drže se na palubi, a Asembu se drži u kavezu koji visi iznad vode. Kujajući plan bijega, Jane razgovara s Asembuom koristeći jezik plemena Kuba, govoreći mu da joj vjeruje kako bi mogli pobjeći. Čujući nepoznate riječi, Ram je zabrinut da Jane i Asembu planiraju napasti njega, pa Asembu baca u rijeku. Iznenadno, Jane isto skoči s broda u rijeku, nekako oslobađajući Asembua iz kaveza. Dvoje pliva izbjegavajući pucnjavu od Ramove posade i velikog i gladnog nilskog konja, prije nego što konačno dosegnu obalu rijeke i utrče u džinglu. Nakon što su se udaljili od Rama, Jane govori Asembuu da ide okupiti ostale plemena da im pomognu jer zna da će Ram doći za njom. Dok Jane bježi dalje u džinglu, nailazi na čopor Mangani gerilaca. Odmah se naginje prema naprijed kao što je John uputio Georgeu da radi, jer već poznaje ponašanje i običaje kad se bori s gerilcima. Međutim, Ram i njegovi ljudi uspijevaju uhvatiti Jane i planiraju napasti gerilce svojim oružjem. Jane moli da ne pucaju, idući toliko daleko da pristaje biti ponovno zarobljena od strane Rama. Nažalost, nakon što Ram odvede Jane sa sobom u Mbangas plemenu, njegovi ljudi počinju pucati na gerilce, kršeći dogovor. John, koji čuje pucnjave i uznemirujuću buku, trči prema mjestu događaja, također ga slijedi Akut. Svjedoče gerilcima koji umiru, a preostali Ramovi ljudi počinju napadati i Akuta. John ga spašava, a dvojica usvojenih braće priznaju da su bez obzira na sve i dalje braća na kraju.
Nakon što su spasili preživjele gerilce, John nastavlja svoju potjeru da spasi Jane, koju je Ram odveo u Ambangu i njegovo pleme. Kad John vidi poglavara, prisjeća se u trenutku flashbacka da je jedini sin Ambange bio na lovu kad je primijetio majku Kala, Johnovu usvojenu majku gerilu, i ubio je svojim strijelom. Kao osvetu za smrt Kale, John je ubio Ambanginog sina, zbog čega ga on i njegovo pleme Ganier žele osvetu. Sada kada je Ram ispunio svoj dio dogovora s Ambangom, prima dijamante koje mu je obećao. On i njegovi ljudi pakuju plijen na brod zajedno s Jane koju Ram planira prodati kao roba u gradu. Kreću se susresti s Fromom i drugima koje je kralj Leopold dužan novac. U Ambanginom selu, John je okružen muškarcima plemena. Jedan po jedan pokušavaju se boriti protiv Johna, ali on uvijek uspije pobijediti. Nakon nekog vremena, Ambanga sam dolazi boriti se s Johnom, a nakon žestoke borbe, John nadvlada Ambangu i drži nož na njegovom vratu. Međutim, John odlučuje poštedjeti njegov život i umjesto toga pokušava ga uvjeriti u Ramovi pravi plan kralja Leopolda i ono što su učinili ljudima Konga, upravo kao što stižu George, Kuba Plemić i čak i Mangani gerilci. John tada objašnjava Ambangi da je gerilac kojeg je njegov sin ubio bio njegova posvojena majka. Zauzvrat, Ambanga kaže da njegov sin vjerojatno nije znao da je Kala bila majka Johna i oni dolaze do međusobnog razumijevanja. U gradu, Ram i financijeri se susreću na obali, ali John je zatražio pomoć od Krdagnua koje nastavlja divljati po gradu, nadjačavajući Ramove ljude i uništavajući njihove sobe. Kada Gnui ciljaju napasti Rama, on ostavlja Jane usred divljine da umre. Srećom, John dolazi spasiti je u zadnji trenutak prije nego što je preda Jorgu kako bi je zadržao sigurnom dok on jaše Gnua prema Ramovom brodu. Bori se s brodom i odlazi u strojarnicu da poveća parni tlak motora, prije nego što ga Ram napada odostraga, gušeći ga svojim jakim kruničnim biserom. Pokušavajući se osloboditi, John koristi zov parenja da okupi krokodile u vodama prema brodu, što uzrokuje Ramu da izgubi prisebnost. John drži Rama nogama i baca ga preko ograde nakon što mu je ogrlica pukla s vrata, jer su njegovi mišići previše jaki. Ram postaje hrana za mnoge krokodile ispod, a nešto kasnije, cijeli brod eksplodira u ogromnoj eksploziji, uništavajući i dijamante. Svjedočeći uništenju, svi misle da je John umro u eksploziji. Vojska koju je Fram pružio također se povlači, govoreći da neće pobijediti protiv snage kongoanske populacije i plemena, a zatim Fram i drugi financijeri bježe s tog područja. Međutim, Jane je ugodno iznenađena kad se John pojavi iza nje i poljubije. Zarobljeni pripadnici plemena također su oslobođeni. Film završava s Georgeom, koji se vratio u Europu da otkrije strašne stvari koje je kralj Leopold učinio u Kongu, dok se John i Jane vraćaju da žive u divljini s plemenom Kupa dok dočekuju svoje prvorođeno dijete. Kraj. Hvala vam što ste gledali.